ručak radimo jednostavnu mesnu pitu. Jednostavnu i po sastojcima koje ćemo staviti unutra i po samom načinu izrade. Nema tu puno petljanja, ja vjerujem da će ovo biti recept za sve one koji se ne snalaze pre dobro u kuhinji. Znači, prvo ćemo umjestiti jedno fino ljevano tijesto koje ćemo izliti, pa ćemo onda na njega staviti fino pirjeno meso, sve ćemo zaliti sa još malo tog tijesta, posipati sa sirom, tup to u pečnicu i imat ćemo jako fini ručak u taj čas, vidjet ćete i sami. Bok svima, ja sam Sandra Gašparić, dobrodošli u Recipeci kuhinju. Na pravom ste mjestu ako volite fino kuhati po provjerenim receptima, to znači da se morate pretplatiti na ovaj Recipeci YouTube kanal i stisnuti ono malo zvono sa strane kako biste uvijek na vrijeme bili obavješteni o svim novim Recipeci video receptima. Naš ručak već se polako kuha, odnosno prži. Za početak moramo pripremiti tu mesnu smjesu, znači jednu malo veću ili malo manju glavicu luka, ovisi koju imate. Treba sitno nasjeckati i staviti na nešto malo suncokretovog ulja da se taj luk lagano poprži. I čim se luk poprži, idemo sa mesom. Koristimo naravno mljeveno meso za mesnu pitu, to može biti miješano mljeveno meso, može biti samo svinjetina, samo junetina, to naravno ovisi o vama. Meso dodamo k luku i sve skupa dobro izmješamo, cilj je da se ovo meso što bolje poprži skupa sa lukom. Čim se meso ovako malo poprži, znači ne do kraja, vrijeme je da ga začinimo. Sol, papar, mješavina biljnih začina. Znači, način začinjavanja ostavljam vama na volju. Ja svakako volim dodati u ovu mesnu pitu konkretno malo začinske crvene paprike. Ako volite ljuto, tu će se jako dobro smaći ljuta crvena paprika. Sve skupa to izmiješamo, dodamo i malo vodice kako bi se meso onako bolje ispirjalo i pustimo da se polako pirja, nekakvih 10-15 minuta, najduže od toga. Za to vrijeme sva tekućina će ispariti i tada možemo dalje na izradu ove naše pite. Znači, mesna smjesa, još malo pa gotovo. Dok nam se mesna smjesa prigotovljava, idemo mi napraviti smjesu za tijesto za ovu našu pitu. Znači, stavimo jaja, sol, kiselo vrhnje ili milerom ako nemate kiselo vrhnje. I to je isto tako ok. I sada pjenjačom, znači ne treba mikser za ovo. Prvo ovako izbučkamo sve ove, ajmo reći, vlažne mokre sastojke koje smo stavili. Dodamo malo suncokretovog ulja, znači otprilike na jedno 3-4 žlice, to će biti ok. Stavimo malo papira, znači ako ne volite paprino, ne morate, ali evo, meni papar jako fino paše uz ovo. Dodajemo prašak za pecivo, pa i njega spojimo i naravno brašno. Sve točne sastojke koje sam ovdje koristila napisat ću dolje u opisu videa, pa se svakako evo pogledajte. Znači, brašno dodamo ovako u nekakva dva navrata, jer tako je puno lakše promiješati. I kako bi nam tijesto bilo što onako mekše, dodamo i malo mlake vodice. Znači, vodu treba dodati malo po malo i polako spojiti sa svime, kako bi nam masa postala jednolično glatka. Ovako dobivenu rijetku smjesu izlijemo u lim za pečenje ili u vatrostalnu posudu. Naravno, nećemo izliti sve, nego ćemo izliti polovicu. Zato sam si ja ovo tijesto koje sam napravila premjestila u mjernu posudu na kojoj imam oznake za količinu, kako bi bila sigurna da će mi ostati pola, jer iz one bijele teško. Znači, otprilike mi je izašlo malo više od pola litra, biti 600 ml nekakvog ovog tijesta. Sada ću, znači, poravnati tijesto po vatrostalnoj posudi. Pečnica nek vam bude zagrijana na 180 stupnjeva. I sada odmah, čim smo ovo tijesto stavili, idemo s njim u pečnicu. Ono će se peći na 180 stupnjeva 10 minuta, a nakon toga vidjet ćete kako postupak teče dalje. Evo ga, tijesto nakon 10 minuta je onako malo lagano se zapeklo, ali dovoljno je čvrsto da na njega sad stavimo ovaj mesni umak koji smo napravili. Da bi nam ovaj mesni dio bio što ukusniji, znači u ovom mesu vidite kako je voda sva isparila, odnosno tekućina. Dodajemo nešto malo vrhnje za kuhanje. Ako nemate vrhnje za kuhanje, možete staviti i nekako obično kiselo vrhnje. I stavljamo polovicu predviđene količine sira. Taj sir može biti sir trapist, gauda, ne znam, emmentaler, mozzarella, možda ona tvrđa, na bilo koji sir koji se može lijepo naribati. Stavimo sir i sad sve skupa dobro promiješamo kako bi se taj sir onako lijepo malo spojio sa mesom i u stvari počeo lagano topiti. Ovako. I sada samo ovaj mesni nadjev ovako rasporedimo preko ovog
polupečenog dijela tijesta. Ovo što se ovako razvlači, to je ovaj sir koji smo stavili. Znači, i jako, jako fini okus daje ovom jelu. Znači, svakako stavite nekakav sir unutra, bit će puno, puno ukusnije. Naravno, možete i bez sira. Ovo je recept koji možete modificirati pod namirnicama koje vi imate doma. Ali kažem, evo, ovaj način kako vam ja danas pokazujem je jako, jako fini način. Rasporedimo nekako je to meso, da bude što ovako ravnomjernije. I sad nam je na redu ovaj završni dio tijesta. Zalijemo sa ostatkom ovaj mesni dio. Znači, izljevajte ovako u nekakvim manjim mlazovima kako bi ga bilo preko cijele površine. Znači, nema tijesta puno. Nije ni smisao, kažem, ovo je ipak pita, ne želimo da tijesto prevladava, nego ipak da tu ima nadjeva malo više. Tako da je teško rasporediti ovaj tijesteni dio, da ga bude onako ravnomjerno. Pogotovo smo ga dijelili na dva dijela, a tijesto je tekuće. Ali ovaj je omjer koji vam navodim dolje u receptu, idealan je, znači da bude dobra kombinacija, odnosno dobar omjer tijesta i mesa. To je to. Nadje smo rasporedili, ostatak tijesta smo rasporedili i sir. Naribani sir, opet lijepo od gore. To je u biti to. Naša mesna pita spremna je za pečenje. Pečnica je ostala zagrijana na onih 180 stupnjeva. Stavljamo sada da se ispeče do kraja, na sljedećih nekakvih 20 do 25 minuta. Vidjet ćete da je gotovo kada se od gore uhvati ona fina, fina, onako zlačena korica i kada sve skupa se onako fino, fino prožme, da se može narezati na komade. Znači, ovo je pita, predviđeno je da se reže na nekakve kocke, pravokutne forme, da svako sebi lijepo stavi na tanju svoju porciju i, na primjer, zalije sa jogurtom. Jako fino ovo paše uz jogurt. Ljudi dragi, ja se nadam da vam se ovaj recept svidio. Probajte ga napraviti što prije. Jako fini ručak, vjerujem da će svi vaši biti oduševljeni sa njime. Naravno, budite uz recipeciji neki sljedeći put. Bog svima, vidimo se!